Glava 60. Ustani, svijetli se, jer dođe svjetlost tvoja i slava gospodnja obasjate. Jer gle, mrak će pokriti zemlju i tama narode, a tebe će obasjati gospod i slava njegova pokazat će se nad tobom. I narodi će doći k vidjelu tvojemu i ka svjetlosti koja će te obasjati. Podigni oči svoje u naokolo i vidi. Svi se skupljaju i idu k tebi. Sinovi će tvoji izdaleka doći i kćeri tvoje nosit će se u naročju. Tada ćeš vidjeti i obradovat ćeš se i srce će ti se udiviti i raširiti, jer će se k tebi okrenuti mnoštvo morsko i sila naroda doći će k tebi. Mnoštvo kamila prekrili će te, dromedari iz Madijana i Efe, svi iz Sabe doći će, zlato i kad donjeće i slavu gospodnju javljaće. Sva stada cedarska skupit će se k tebi. Ovnovi nabajotski bit će ti na potrebu. Prineseni na oltaru mom bit će ugodni i dom slave svoje proslaviću. Ko su oni što lete kao oblaci i kao golubovi na prozore svoje? Ostrva će me čekati i prve lađe tarsijske da dovezu sinove tvoje iz daleka i na njima srebro njihovo i zlato njihovo, imenu gospoda Boga tvojega i sveca Izraelova jer te proslavi. I tuđini će sazidati zidove tvoje i carevi njihovi služit će ti, jer u gnjevu svom udarih te, a po milosti svojoj pomilovaću te. I tvoja će vrata biti svagda otvorena. Neće se zatvoriti ni danju ni noću, da ti se dovede sila naroda i carevi njihovi da se dovedu. Jer narod i carstvo koje ti ne bi služilo poginuće, taki će se narodi sasvim zatrati. Slava Libanska tebi će doći, jela, brijest i šimšir da ukrase mjesto svetinje moje, da bih proslavio mjesto nogu svojih. I sinovi onih koji su te mučili, doći će k tebi klanjajući se. I svi koji te preziraše, padat će k stopalima nogu tvojih i zvaće te gradom gospodnjim, Sionom sveca Izraelova. Što si bio ostavljen i mrzak, tako da nitko nije prolazio kroz te, mjesto toga ću ti učiniti vječnu slavu i veselje od koljena do koljena. Jer ćeš mlijeko naroda sati i sise carske dojčeš i poznaćeš da sam ja gospod spasitelj tvoj i izbavitelj tvoj silni Jakovljev. Mjesto mjedi donjeću zlata i mjesto gvožđa donjeću srebra i mjedi mjesto drva i gvožđa mjesto kamenja i postavit ću ti za upravitelje mir i za nastojnike pravdu. Neće se više čuti nasilje u tvojoj zemlji ni pustošenje i potiranje na međama tvojim, nego ćeš zvati zidove svoje spasenjem i vrata svoja hvalom. Neće ti više biti sunce vidjelo danju, niti će ti sjajni mjesec svijetliti, nego će ti gospod biti vidjelo vječno i Bog tvoj bit će ti slava. Neće više zalaziti sunce tvoje, niti će mjesec tvoj pomračiti, jer će ti gospod biti vidjelo vječno i dani žalosti tvoje svršit će se. I tvoj će narod biti sav pravedan, naslijedit će zemlju na vijek. Mladica koju sam posadio, djelo ruku mojih, bit će na moju slavu. Od maloga će postati tisuća i od nejakoga sila narod, jer gospod brzo će učiniti to kad bude vrijeme.